prije svega bih pozdravio sve i zahvalio se upravi u kaznom povjerenju. Znam kakav klub dolazim, znam da je klub organizovan u posljednje vrijeme, da niza dobre rezultate. Nadam se da ću doprinijeti stručnom štabu na tim idejama oko kluba i na terenu konkretno. Nadam se da ću ispuniti očekivanja. Znam da klub ima velike ambicije i nadam se da ću doprinijeti ovdje. Pa poznajem dosta sa igrača, znam dosta, sa igrači su mi dugo bili. Tako da, poput? Poput Bobića prije svega. Rehidrosol, za brzu i laku nadoknadu vode i elektrolita u slučaju proliva. Ne treba vam vječnost da nadoknadite tečnost.